Hvala Isus i Marija, dobro vam večer i mojemu se selu velik Bog daj. Meni je ova večer jako posebna životno, zato što se osjećam i počašćenim i privilegiranim da napravim uvodnik u ovu večer. Mislim da je ovaj prostor blagoslovljen, da je blizak, prisan i da ćemo danas napraviti jedno veliko djelo svi skupa, otputiti knjigu u život. Naime, knjige su vam, bar i ja tako doživljam, kod djeca. Prvo nastanu, kao što smo mi nastali, u umu i srcu stvoritelja. Bez toga nema. Potom treba ih nekako donijeti na svijet, to su obično porođajne muke, to će ona o tome govoriti kasnije, kad se ukoričuju. E potom, kad prvi puta uz dobronamjerne ljude predstavi se javnosti, tada počinje njihova odraslost. Tada one kreću kod dječica koje pustiš svojim životom, otisnu se i počinju ploviti, hoditi, nalaziti neke prijemnike koji će, kako mi je objasnio Pavuna, otići čitajući na 5000 metara u zrak, odemitirat će se misli, vratit će se onima koji imaju prijemnike ugođene da to prime, ove poruke. Znači, dobrodošli na puštanje u život i u svijet jednog djeteta. To je prvo što sam htio reći. Drugo što sam htio reći prije nego predstavim sugovornike i susjednike, to je da ovu leteću Barbaru poznam već 20 godina. Jako sam je blisko doživio u jednoj loži HNK gdje je ona otkrila svoj svjetonazor i to je mene odmah me pobudilo misliti o njoj drugačije od osoba koja sam prije sretao. I kako to obično biva, u svakome se, dok ne dođe pravo vrijeme, skriva niska biserija, ali prije ili kasnije se ta školjkica naših osobnosti otvori i ti biseri zasjaje. Sjaj biserija ili te niske u Barbari mogu bi sad nabrati kakav je, a ono što nas povezuje, ja isto podosta godina radim sa djecom sa posebnim sposobnostima. Ja ne smatram da su to posebne potrebe, nego posebne sposobnosti. I onda ponekad se to na svijetu nađe netko ko te sposobnosti zna prevesti na jezik odraslih. Dakle, ja bih rekao da je naša Barbara mostograditelj koji spaja obale nerazumijevanja nas odraslih sa dušicama koje su zapravo anđeli. Naravno, po mostu se gazi. Nije mostu lako obale spajati. Po mostu se prolazi, po mostu se troše i soldatske čizme i cipele. Ako proizvedeš pravu frekvenciju, možeš ga uresiti zvijezdama, možeš ga i srušiti. No ovaj most koji gradi Barbara s ovom knjigom, ja mislim da je nepoderiv i nesrušiv. I tu ću za sada stati. Nisam, po vokaciji sam sociolog i sociolingvist, ali ono što sam u ovoj knjizi našao, mislim da je univerzalna riječ koja može pobuditi nekog ko se prvi puta sreće sa tematikom posebnih ljudi, posebne djece i njihovih posebnih sposobnosti, a isto tako ima što reći i onima koji se time profesionalno bave. Bilo kao rehabilitatori, defektolozi, kako smo to prije zvali, ili drugačije. Taj multidisciplinaran pristup sa ugnježđenjem Božje riječi je svakako izuzeta, neponovljiv i jedinstven. Vrijeme će pokazati, prilikom recepcije i percepcije tog štiva, kakva je bila odječnost. Na nama je da samo lijepom energijom tu odječnost podebljamo. To znači ljepomišlju, ljeporječju, ljepodušijem i to je to. Sad ću ja tu stati. Isto mi je tako izuzetna čast vidjeti prvi puta, dakle, dragog, ja ću zamijeniti Leopolda Nikolu Nosu, koji ne samo da nosi ovaj predivan, nedužan i čist habit, nego on i liječnik. Dakle, završio medicinu, no o tome će on nešto sam reći, te je stoga kao poznavatelj ne samo funkcioniranja čovjekovog fizisa, nego ono što se skriva iza,
izuzetno važna za ovu večer. I sad Barbara više ne može od nestrpljenja, progovorila bi na uho, a ja je ne dam. Daj mi priču. Pa onda Barbara, ti kreni kako god želiš, briga me, ja znam šta ću te pitat poslije. Izvoli. Ajme, spremimo pitanje. Hvaljen Isus i Marija, nepotrebno je reći da sam preuzbuđena i strašno mi je komično vidjeti ova neka poznata lica tako ozbiljna. Tako su svi ozbiljni, gledaju mene i evo, to mi je neka nova situacija. Tako, ovo je stvarno bio jedan ozbiljni porođaj, kako kaže Siniša. Neki su me pitali, pa dobro, šta si morala napisati knjigu od 530 stranica? Onda ja tako volim se pohvaliti sa našim Fraleksom Benigarom, slugom Božim, koji je tatin stric. On je napisao knjigu o Alojziju Stepincu kao njegov životopis i napisao je na 925 stranica. Ali i sva druga dijela su tako vrlo opsežna i onda se volim našaliti pa reći da mi Benigari kad kihnemo onda 10 listova barem izlazi iz nas. Evo, to je otprilike tako nekako. Da, ova knjiga je stvarno, usuđujem se reći, nadahnuće. Tako je nekako i nastala. Ja sam mislila sam svašta, ali definitivno nisam mislila da mogu biti spisatelj. I onda u jednom trenutku sam se počela raspravljati sa Bogom, jer su mi dolazile nekakve misli da počnem pisati. Piši i tako u tim mojim razgovorima s Bogom. Ja kažem, ne mogu ja pisati, ja to ne znam, nisam sposobna, šta bi ja to mogla pisati. I evo jedna ekskluzivna priča kako sam zapravo došla do toga. Na kraju sam se naljutila i rekla sam, sad je dosta. Ili ja sam znak da moram pisati ili nikako. I u tom trenutku sam zatvarala vrata od svog auta i apsolutno ničeg nije bilo oko mene, niti zgrada, ni ničeg. Nekakav parking i tako, mislim, jedno mjesto koje nije moglo prouzročiti ovo što slijedi. U tom trenutku je pala jedna kemijska s neba, malo me lupila po nosu i onako raspala se na podu. I ja sam vrlo jasno čula ono glas u sebi, piši, i to ono, naljutila si me, piši već jedno. I evo, tako sam ja krenula u zapravo svoju spisateljsku fazu i mogu reći da je stvarno to samo teklo iz mene. Teklo u smislu, kako bi rekla, ja sam sebe stavila evo, u svoju neku funkciju onoga što radim u životu, u jedan misijski zadatak sa velikim nadanjem da sam možda produžena Božja ruka i da evo, mogu nekad dodirnuti one koji su malo uspavani, one kojima je potrebna pomoć, a da istovremeno zapravo mogu evo, dobiti nešto ja od tih pojedinaca s kojima se svakodnevno susrećem. I ta moja iskustva i ta moja verbalna i neverbalna komunikacija koja se događala sa djecom i sa odraslima koji su zapravo, kako bi rekla, neću reći otpisani od ovog svijeta, ali svakako etiketirani i promatrani na drugi način kroz određene prizme, za mene je stvarno značilo jedno beskrajno bogatstvo i niz situacija koje su se jednostavno u meni rađale kao jedna stalna amputacija onoga što proživljavam, kako emotivno, tako i na te nekakve operativne načine. I imala sam jednostavno onda potrebu to i prenijeti. Ono što ja želim s ovom knjigom, to je da vam se dogodi nešto grozno, da se zacopate u klince, da se zacopate u jedan svijet posebnosti, da se fascinirate sa onima koje ste mislili da vas nikad neće osvojiti. I tako sam evo i pisala tu knjigu. Tako da ona sadrži zapravo jedan dosta snažan emotivni i duhovni aspekt cijelog tog mog pisanja i mog izričaja, a jedan dio knjige svakako sadrži i onaj ozbiljni dio jedne promatračice koja se zove Barbara, znanstvenik u nekoj ulozi svega onoga gdje sam se ja kao profesionalac i kao stručnjak evo mogla naći, gdje sam mogla učiniti možda neke male korake u tom nekakvom znanstvenom dijelu i znanstvenom području. Savršeno si se rekla, nemoj dalje. Ja sam shvatio da Francuzi i cijeli svijet ima Jeanne d'Arc, jel da imaju tu Orleansku, mi imamo Barbaru Riječku izgleda. Od sata ja dan od večera ste zovem Barbaru Riječka. Naime, htio
Htio bih vas sada dobro upotrijebiti. Ovo što je Barbara rekla o nadahnuću, ja istinski isto vjerujem u to, ali vi probajte sada biti s dvije klijetke i pretklijetke liječnik, a s druge dvije klijetke i pretklijetke duhovno biće i otac koji poučava nas. A sad vi recite, ali to tako funkcionira? Kaj se to desilo Barbari da ona to tako dobila po nosu, sad znam otkud ti ožilja penkalo i čula glas? A to tako ide? Pa, kod svakoga na svoj način, odnosno na njegov način, to nadahnuće dolazi. Mene je ovaj Barbarin primjer, ova knjiga zapravo podsjetila na moj životni put i obraćenje 90. godina kad sam bio student medicine, onda i na tom mom putu mi je puno pomogla jedna serija emisija na Radio Velikoj Gorici u to doba, koju je vodio laik i glumac Rajko Bundalo. I on je zapravo kroz taj niz emisija koje je vodio, to je mislim bilo onako 10 do 12 na večer, koje sam ja zaista sa interesom slušao, u biti otvorio oči moga srca. I taj niz se zvao Pogled u krajeve srca. Ova knjiga zapravo i Barbara kao svjedok i vjere svoje, ali isto tako i stručnjak, zapravo ide u tom smjeru. Ova knjiga želi, i ja vjerujem i da hoće, otvoriti oči srca mnogima i pokazati im zapravo kako se boriti u životu, na koga se jedinoga osloniti i da u našemu životu nikada ne možemo ili ne smijemo reći da je sve izgubljeno. Dapače, da imamo Boga koji je uz nas, a da niti jedna dijagnoza zapravo ne bi nas smjela toliko odrediti, toliko nas uokviriti kao što je zapravo ona glavna, a to je da smo mi Božja djeca. Da smo svi mi Božja djeca, da smo Božji, da smo željeni od Boga, voljeni od njega i da je on na našem životnom putu prisutan. Evo, to je dakle moj neki prvi dojam, dakle otvaranje očiju srca i promatranje svoga života u svjetlu te Božje ljubavi prema nama. Pa i poteškoća koje nam se u životu dogode, ponovno u svjetlu Božje ljubavi i raditi zapravo na tome, vježbati se u povjerenju prema Bogu. To nam je jako važno, imati dakle povjerenje u Gospodina i u dobru i u zlu, i u zdravlju i u bolesti, i uvijek tražiti taj korak i napraviti zapravo korak prema njemu. Evo, Gospodin je prema Barbari u njezinom životu kroz niz svjedočanstava koje ovdje možete naći napravio mnogo koraka i Barbara ima mnogo iskustva u tom pogledu. Evo, i čitajući ta njezina iskustva vjere možemo zapravo otkriti jedno bogatstvo. Evo, to bogatstvo je zapravo i svima nama ponuđeno i svatko od nas, ako krene u tu jednu avanturu sa Bogom, također može ga pronaći. Ja imam taj rukopis, još sam tad radio u jednoj izdavačkoj kući, na stolu i nisam predmnijevao da će on morati proći tako trnovit put. Od početnog intrigantnog interesa u pojedinim kućama, vrlo brzo je iskristaliziralo se da je tekst, budući da je takav kakav jest, iskren i nadahnut, malo i opasan za struku, jer ljulja, ajmo reći, te kvazi znanstvene dogme. I izdavač koji bi se izložio objavljivati to, izložen je prvo jednom stručnom zazoru od takvoga štiva. Samim tim negativnim PR-om u novinama, samim tim vrlo skromnom prodajom. Znate da izdavačke kuće
a izdajice koje izdaju moraju misliti da dobe neke škude zato što izdaju. Nažalost, ovaj put su izdali Barbaru, što je tako i trebalo biti, odlično. Bio sam žalostan što nije uspjelo, onda sam shvatio da ta knjiga mora imati svoj neovisan ili nezavisan put. Dakle, ono, evo, danas, ako se ne varam, je bilo u čitanju Petar baci mrežu, moramo sami svojim rukama početi hvatati ribu, da ne kažem loviti duše. E pa tako je i ova knjiga trebala proći tu mukotrpje, ne bi li se Barbara odvažila ili ti obsmjelila, kako bi ona to stvarno rodila na najprirodniji mogući način. I zato mi je drago što si glupo zvučila, mi je drago što si prošla kroz tu muku i možda da sad zatvorimo to poglavlje, sad je večeras i svetkovina. Kad si prvi puta ili ciklus, period u kojem si osjetila da tvoje bavljenje s tom djecom s posebnim sposobnostima je nešto više od obične struke? Kad sam imala 3 godine, ali ne šalim se stvarno. Dobro. Ne, moja iskustva sa... Kako ja ne uzmetno da je to je stvarno isto. To je stvarno istina, znači ja sam od uvijek bila toliko hipersenzibilna, ono, prvo zamijetiti u okolini neku osobu koja je u potrebi ili drugačija ili tako, te neke signale sam uvijek nekako lakše nego ostali primala. I onda sam uvijek trčala za tim pojedincima, ja sam im oni pomagala i na neke druge načine htjela dokučiti što je s njima. Tako da ja stvarno to ne lažem i vjerujem da je moj posao počeo kad sam imala 3 godine, evo u knjizi ćete moći pročitati kako sam ja zapravo u jednom trenutku shvatila da je to stvarno nešto ozbiljno, to što ja osjećam, i počela moliti Boga da mi se objavi moj misijski zadatak, misleći da možda nešto ono, ne radim na vrijeme, ne? Iako sam bila mala, 6-7 godina. Pa evo, tu sam onda imala jedno lijepo i mistično iskustvo koje sam nazvala susret s Bogom čovjekom. Mora ostati tajna, kupite knjigu pa ćete saznati. E ko je to lukava, Lija, Lija lukava. Ali stvarno mene je Bog stalno, stalno nekako vodio. On ide jest, on sad jest. Mulja! Okej. Mene je Bog stalno nekako vodio na tom putu, evo da ja budem ta nekakva ono i učiteljica, ali taj nekakav ono opipljiv instrument koji može puno primiti. Oprosti, ne mogu... To su mama i tata, ja ću mi sapjeti. Nemoj ti meni to. Čekaj, ti kažem, došao mi je Toni, molim te, digni se, srce će mi se raspasti. Ovdje je moj Toni, to je što mi pjeva leteću barbu. Tato mi, ovo tata moj tu na potuno stoji u ovi što stoji. Koji se ne zna obuć, k'o ni ja. Tata smotani, dio. Evo, tu se evo i tata Alen, i Nataša, i Nikola je ovdje, evo, i Sandra moja, evo, to vam želim reći, sva vaša djeca, evo, rasplakat ću se. Samo da. Mene su učinili drugom osobom. Ja nikad neću više biti ista. Nikad. Od malog Jakova Sabljara do, evo, našeg Nikole, do Tonija, do... Kakija malo, kako ga ja zovem, zato što nekad stalno kakao, sad više ne kakao, me žicira nekad i neće slušati, svašta. To su predivni biseri, ovaj svijet ne bi bio lijep kad te djece ne bi bilo. Ja pišem u svojoj knjizi o to, evo što je rekao Siniša, ono, da, to su malo ove neke teme koje, ono, izazivaju neke, ja ću reći, babaroge, ali to je dobro, to je Božji put, znaš da si na pravom putu. Postoje svjedočenje, evo ja to isto i ovdje svjedočim i pišem dosta o tim biokemijama organizma, o određenim protokolima, o ozdravljenju djece, o oporavcima djece. Ja vjerujem da se to može dogoditi i događa se, ja tome svjedočim, to stvarno nije bez veze. Ali kad me neko pita i dođe i kaže, izliječi moje dijete, ja kažem stani, ko sam ja? Ja mislim da postoji jednostavno neka granica do koje je meni dopušteno nešto učiniti, ali ne možemo intervenirati u Božji plan. Ta djeca su savršene, možda moraju ostati tako savršene. Ako sve promijenimo, ako sve poskidemo, to više neće možda biti isti pojedinci. Ja ih ljubim upravo takve kakvi jesu.
I ne samo to, nego htjela sam evo dati nadahnuće i nekim roditeljima, svjedočila sam tu o slučajima djece koji su naprosto našli neke svoje misije, svoje puteve, tolike posebnosti su pokazali za ovaj svijet, tolike poruke za ovaj svijet. I onda sam evo, među ostalim i to napisala da vam dam ovako jedan slikoviti primjer. Kud sreće da sam ja neka autistična osoba ili hendikepirana na neki drugi način i da sam napisala ovu knjigu. Pa danas možda ne bi sjedili tu, nego bi se prodavala po Americi i možda bi se, evo, hvalila da je to jako dobra knjiga. Želim vam reći da upravo ti neki utezi koje promatramo očima, da su nas okovali i da nam stvaraju nekakve prepreke u životu, to je ono gdje smo mi upravo dobili onu akceleraciju, gdje smo mi dobili ono neko ubrzanje, gdje mi možemo biti posebni od ostatka svijeta, gdje mi možemo učiniti neke promjene. Ja to stvarno duboko vjerujem, ja vjerujem u te klince. Ja vjerujem evo da Bog dopušta i da me stvarno iznimno blagoslovio kad mi je dao sjediti na tim svetim izvorima, u tim učionicama, u tim terapijskim prostorima sa tom djecom koja su toliko evo predivna. Dobro, hvala ti na tome, ja da te utješim, to kad se kada si imaš ovdje, ti svak nisi normalna, to je tako jasno. Hvala ti, ma nisi ni ti, ljubav. Ja kad sam bil mali, nije postao ADHD, samo su rekli, mali je malo više živi. Zvali su svaki drugi dan moju baku Barbaru, baku, školu koja me odgajala i mali opet malo previše živi. Onda kad sam malo podrastao pa išao na te profesionalne orijentacije, onda su mi svašta našli, sada se ne hvalim, 2 ADHD-a, diskalkulio ono. Međutim, vrlo brzo shvatim da je s tim jako lijepo živjeti, da je to prednost. Prvo imaš fokus na matematici, uvijek imaš 4, znao ti, ne znam i to i dalje. Nećemo to niti za smjer, on to isto ide. Ne, to sve jasno. Znači, nisi normalna, ako mjerimo standard i mediokritetstvo normalnošću i ovo što je danas, kako bi rekli, mainstream, i Bogu hvala da nisi normalna. E sad, oj Nikolo Leopoldi, kako bi ti, brate, naš dragi, mogao nama jednostavno to objasniti, je li ova knjiga dokaz i sve što unutra jeste, vjerujem ti štrebi da si sve pročital, znači, je li to dokaz te nadmoći, kako je bil doktor, pa taj mora učiti hiljade i hiljade strane, ti ne bi ovih 500 pročitalo da. Znači, da li je to još jedan dokaz kako je duh, kako god to sad podznačili pod ta tri slova, superioran materiji pa ima pristup i onome što ne može oficijalna medicina ili druge znanosti koje se tiču, intervenirati i izliječiti, a evo duh može. Kako bismo to mogli objasniti? Ova knjiga je prvo dokaz da kada jedan čovjek koji vjeruje u gospodina, koji je na putu vjere i ujedno ima određenu, recimo, struku, određeno zanimanje, određeni poziv, da ne može razdvajati, dakle, profesiju i svoje kršćansko uvjerenje. To je, recimo, meni onako za sve zapravo poučno. Prva stvar koja mi je na neki način pri srcu. Dakle, pokazuje zapravo kako nema suprotnosti između znanosti i vjere, niti da se treba znanost i vjera suprotstavljati, nego da se trebaju povezivati. Da zapravo taj spoj prolazi kroz pamet i kroz srce svakoga čovjeka. Dakle, nema rascjepa. Evo, kod Barbare kao rehabilitatora, tako, defektologa, dakle, upravo je to jedan primjer. Dakle, primjer s jedne strane osobe koja se u stručnom pogledu itekako dobro usavršila, a opet sa druge strane ima živu vjeru i ima jedno znanje o svojoj vjeri, znanje o gospodinu i ima iskustvo svoga obraćenja. Ima iskustvo svoga puta i stane u svjetlost. I onda to zapravo daje jedan pečat, jedan baš pečat ovoj knjizi,
ja bih usporedio makar malo sa, recimo, ispovijestima. Svi ste čuli za svetog Augustina, ispovijesti koje je on osjetio da ih mora napisati i da će to ostati za buduće generacije i generacije, evo sve do dana današnjega. Njegove ispovijesti su primjer zapravo jedne autobiografije i obraćenja zapravo i stame u svjetlost njegovog lutanja prema Kristu. Dakle, jasno zahvaljujući molitvi njegove majke, Monike. Evo tako nešto slično i kod Barbare vidim, dakle, taj jedan put, ona opet tu daje, ponavljam, ta svjedočanstva, gdje je ona sve bila, što je ona radila krivo, na koje sve staze pošla, da bi zatim krenula prema Kristu. Tako da, sada ovdje imamo jedan spoj, dakle, u njezinom srcu, njezinoj duši, u pameti, dakle, imamo spoj vjere i znanja, i to je zapravo mogao bih reći, osoba u kojoj se netko tko ima dijete sa posebnim potrebama, ali i inače, dakle, bilo gdje u društvu kada bi sreli osobu koja je i stručnjak i koja je plemenita i koja je na putu vjere, zapravo čovjek može imati jednu dodatnu sigurnost i jedno povjerenje, bit će dobro. Idem se ja osmijeliti krenuti na taj put i to sa jednom nadom i sa vjerom da sve ovo što mi se u životu mome događa ima smisla, da to nije slučajno i da to zapravo nije nešto što je izmaknulo Božje kontroli, nego zapravo da moje predanje i moje povjerenje Bogu po takvom jednom stručnjaku, osobi koja živi svoju vjeru, dakle, mogu i ja krenuti tim putem i moja obitelj zapravo može dobiti jednu novu kvalitetu, novu, znači, dimenziju, da moj život više nije u tom pogledu isti. Svakako da je ovo istina, da duhovna dimenzija i naša duša koja se otvara Bogu ima, dakle, neslučajna snaga se tu otvara i čovjek može zapravo prebroditi ono što mu je u početku izgledalo jednostavno zid i da ja više ne mogu dalje. Dakle, a to se događa kod mnogih dijagnoza, ne samo, dakle, u slučajevima ADHD-a i autizma, nego ili bilo koje druge dijagnoze u tom, dakle, spektru rehabilitacije, nego također kada jedan čovjek sazna da je obolio od karcinoma, da je obolio od leukemije, da je obolio od neke, dakle, druge smrtonosne ili teške bolesti ili neizlječive bolesti. Dakle, svi se mi zapravo u tim trenucima nalazimo, evo, kao što rekoh, pred zidom i čovjek zapravo ostaje zatečen. Bilo da se radilo o djetetu, bilo da se radilo o mužu ili ženi, bilo da se radilo o prijatelju, najboljemu, pa evo, ili o starom ocu ili majici. Dakle, nije nam svejedno i osjećamo se potreseni. Evo, u toj jednoj potresenosti treba naći novu sigurnost. Treba naći snage za novi početak, treba naći snage za borbu. Evo, i tu je duh. Dakle, tu je ta naša duhovna dimenzija koja se povezuje, dakle, po našoj vjeri sa Isusom Kristom, koji je, a nije usputno rečeno, jedini Kristus medicus, Krist liječnik. Dakle, on koji je gospodar života i smrti i on može učiniti i čudo. Ako se otvorimo, ako mu se povjerimo i jasno ukoliko je to u njegovome planu, da ga učini. Ali gospodin može učiniti i čudo. I treba računati i na čuda. Čuda se događaju. A prvo čudo je jasno
naše srce koje se preobražava i koje više nije isto. To je najveće čudo. Dakle, kada čovjek od jednog, možemo reći, na primjer, nevjernika, kao što sam i ja bio, ili tradicionalnog vjernika, ili pod navodnicima ateiste, s vremenom korak po korak dolazi i da ga Gospodin poziva u svećeništvo. Ali da ja sad ne govorim o sebi, ali u tom vidu, dakle, Gospodin može svakoga preokrenuti, svačije srce promijeniti, može od očajnoga srca učiniti srce puno ljubavi, pouzdanja i puno nade koje će dalje tješiti druga srca. Evo, dakle, to su najveća čuda. A onda dolaze i ova druga, jasno, malo po malo, korak po korak. Evo, ja sam se raspričao. Toni i ja imamo obitelji sa Dalibom. Joj, šta, mene Toni svašta zna. Čekaj, Toni, ti mene gledaš s visoka. Odmah sjeti tu, sjeti. Kad svijek se ja malo pišam. Ovako, pitanje za Barbara. Pitaj što god hoćeš, ne mora biti u knjizi. Oj, Barbaro, jesi opekla ti kolače. Ja ću ja pjevat, daj pitaj bilo što. Bilo što. Jel ti nju voliš? Da. I ja, pa dobro, znači smo dvojica. Dobro, a sad ti meni reci što misliš da je Barbara, ti si njoj puno dao, to smo čuli i zahvala ti na tome, što misliš da ona tebi dao? Ona je meni dala dobar glas i dobar sam čovjek. Ma joj, kako ti to lijepo. Evo, evo. Dječje usta ne lažu. A Toni je mene prerasao svoju učiteljicu i pjevački i na sve načine. I evo, ono što je meni bila posebna želja, ostvariti mu jedan dan snova s njegovim favoritom. I njegovi tata i mama su uvijek neki skeptični ljudi, kao ma daj, ma nemoj to, pa ne može se ovako, pa ne može se onako. Ali uporna i luda Barbara je cijeli dan nazivala 100 telefona i na kraju isposlovala što? Toni, s kim si nastupao u ZTC-u? Željkom Bebekom. Koju pjesmu si teo, Toni? Laku noć svirači. Laku noć svirači. To ti Toni bolje. Jel to? Ne vjerujem dok posljednog pjeva. A jesu tu, kako? Ja to ću Vukalić. A Vukalić? Vukalić! Od Vukalića ste vi tu traga. Jeste? Pa pitanje za Barbaru, molim. Da nema nje, Nikola vjerojatno ne bi bio ono što je. Ona je u njemu otkrila crtanje i slikanje. I to je bilo, i u samoj knjizi ćete pročitati, najprije bili to, te bilo boje po zidovima, po stolovima, po klupama, po svem, onda smo mi to počeli doma i sto pa smo bili, kako je to sve bilo boje na sve strane, pa smo izašli iz kuće van, pa i bilo je u dvorištu, tako da Nikola i ja sad crtamo doma u dvorištu, ima svega i svačega, i po krošnjama i po cvijeću i svuda te boje. Veliku zahvalu njoj želimo izraziti jer je ucrtala Nikolin put za daljnji život, jer nikad se ne zna gdje putevi ga ponesu, pa da zarađuje sa tim slikama i da svoj život sa tim slikama ima neki prihod od tih slika. To je jedno. Hvala na vašem doprinosu. Hvala. Tata! Ujo! Jel mulja da je s 3 godine počela brinuti to? Sad hoću čuti. Ne sa 3, sa 2. Avo nam! Evo, evo, ići, ne sa 3. Ajde, sjeći. Ne, ne sjeći, da ću malo stajati. Ajde, dobro. Jednako ću biti kratak. Ja ću vam samo 3 slike reći o Barbari. Tata, samo sjedi mi rađe. Aha, a sad ti, reci malce da neš. Ajde, Milček, nema. Ovako, 3 slike o Barbari. 2 godine, Barbara u Dominikanskoj crkvi. Pater Mio je ovdje pokojni bio u to vrijeme. Ona peva u mikrofon, nek žive ljubav. I tu ljubav je zapravo razvila kroz godine, godine, sve veće i veće, više i više se širilo. To je prva slika.
Druga slika je njezina srednjoškolska dob. Ona je išla u gimnaziju u jednoj smjeni, u drugoj smjeni je išla u glazbenu školu, ali to nije bilo dovoljno, nego je išla u dva smjera glazbene škole, znači u klavir i u teoretski. Znači, imala je nastavu od 11 do 13 sati dnevno, a onda je to nije bilo dosta, pa se morala malo ispuhat, pa je trenirala karate. Pa se tamo ispuhala ove duple dečke, šakom i kako. I treća slika je, ona razmišlja o studiranju. Tata, ja razmišljam da li da idem na novinarstvo ili da idem na arhitekturu. I ne može se pola godine odlučiti. Jedan dan kaže, ja sam se odlučila. Ok, na šta? Na defektologiju. Ok, kakve veze ima defektologija sa novinarstvom? Na kraju vidim, ovo je novinarstvo. Arhitektura je ono sve što gradi sa vama, sa djecom. Bravo! Doliko. Bravo! Majstro! Bilo umjesto da sam ja hvalio na početku toliko, ovo je autentičnije. Mama, mama, pa mi čekamo tebe dušo. Tata je svoje rekao, ja bih htio da i ti kažeš, kad si primijetila da ti je kćer nenormalna? Pa evo, moja kćer je prva od šestero mojih klinaca i nekako stvarno je udarila nekakvi put, recimo, savršenstva, u svemu je bila najbolja i onda su svi morali ostali klinci nju pratiti. Bile... Bez obzira sam bila teško je bilo uhvatiti, a stvarno udarila nekakvu visoku onako poziciju i njena braća su se trudili stvarno njoj biti jako blizu. Barbara, zanimljive, koliko je bitno rano služiti djetetu da se potrebe neke pomoći ili razgovor ili i posle to učeće, znači ako se počne ranije, koliko godina dosta lijepo krenuti, kakav je faktor ako počneš kasnije i da li postoji rješenje ili pomoć da se to ubaci u, kako rekao, malu mainstreama ili se cijelo vrijeme mora biti kao osoba van tog mainstreama? To se može se vratiti ili da li ideja da se vrati ili ne može? Pa da, svakako, rana intervencija, znači rano primjećivanje nekakvih signala, odnosno nekakvih promjena u ponašanju, socijalno-komunikacijski i tako dalje kod djeteta, sigurno su dobri trenuci kada treba što ranije krenuti raditi. Ali tu sad pričamo isključivo o poremećajima za autističnog spektra, za ovo što me pitaš. Znači, ta rana intervencija ima utoliko smisla da se ranije krene s nekom rehabilitacijom. Da, moja iskustva jesu da su se mnoga djeca oporavila, mnoga djeca su se izliječila, ali u jedan broj isto tako djece, nažalost, nije uspio to postići, ali svakako imaju neke svoje životne misije koje nastavljaju činiti. Ja mislim da tu ne treba prčkati po toj intervenciji, da se tu treba to jednostavno tako i ostaviti na neki način, ali im davati onaj nekakav suport da oni ne budu frustrirani većinom ako su recimo osobe koje nisu progovorile. Ali sad sve drugo, znači ja nisam pisala samo o autizmu, ja sam pisala i o ADHD-u kojeg je spominjao Siniša, ali sam spominjala to zapravo i niz drugih dijagnoza i sindroma i dijagnoze koje se događaju vrlo rano, neke su i genetske, znači odmah vidimo da dijete nije, kako bi rekla, da neki parametri nisu ok, da se možemo već poslužiti nekakvom terminologijom simptoma. A isto tako sam pisala i o psihičkim oboljenjima. Ono što sam ja zapravo htjela tu naglasiti je ta lažnost dijagnoza u smislu da stvarno postoji trenutak, u ovom trenutku u svijetu postoji zapravo akcentirani moment u kojem smijemo pretpostaviti da neke dijagnoze nisu stvarne, nego su opisane nekim brojem simptoma koji se svrsta u neku kategoriju, ali on izlječiv jer je zapravo podloga i uzroci potpuno drugačiji od onoga što vidimo ko vanjsku kliničku sliku. Ali sam htjela i na drugi način dati do znanja zapravo tu lažnost dijagnoza u smislu, kao što je rekao evo i pater Nikola, niko ne može ići protiv nas i stavljati nas u neke kalupe i u neke kategorije ljudi ili dijagnoza, kad smo mi zapravo svi samo Božja bića i to što smo mi ta Božja djeca je toliko već snažan moment
da smo mi time nagrađeni sa nekim darovima koje bi trebali prepoznati prije nego zapravo brojati one simptome koje evo kao nosimo u očima svijeta gledajući kroz nekakve dijagnoze koje ovdje trebamo. Prije nego dam Pater Nikoli, to što je sad Barbara rekla za one koji nisu prelistali knjigu, dakle, mene je fasciniralo što ima ovdje 9, ako se ne varam, poglavlja sa puno... 25. Alba, nisam zapravo, ja ne znam to, prodvojicom, da je meni to bilo 9. A da imaš ovo diska okuljeno. I uglavnom, znači, nema, ja bih rekao, pouka, opisa ili svjedočanstva koje je duže od jedne stranice. Ajde, nekada se zalomi malo duže, ali vrlo rijetko. Dakle, to je ono što je pitko, čitko i što je prihvatljivo, odnosno, kako bi rekli, svatko može naći ili barem omirisati put rješavanja svojega problema. Po meni kao zaista motiviranom laiku koji donekle poznaje tu materiju, je to fascinantno da gdje god sam tražio pitanja, mogao sam ih pronaći. I bilo da su me pobudila, tu nisu svi odgovori konačni, što je isto fascinantno. Tako da, zbog toga mislim isto da je knjiga iznimno vrijedna. I sad, doktore, što bih ja još mogla pitati? Nemam mogu ga ja pitati? Ali možete, daj, nemam pojma viš kad sam trebala. Ja, niđo. Pa evo, ja bih voljela time i da nas kažeš. Kad si ti čitao ovo, što smo recimo malo dogovarali da bi možda više mogu dati neke svoje osvete. Što ti se čini? Da li sam ja pogriješila ili nisam, jer ja izlazim iz svoje pozicije, iz svoje struke, iz, kako bi rekla, ne samo to, nego kao osoba koja radi evo dosta i humanitarno s ljudima u potrebi. Da li sam ja krivo detektirala da današnji ljudi bježe od križa, bježe od bolesti, i ulaze u nekakve duhovne zamke. Dobro si detektirala, evo, ja sam taj koji bježi od križa. Dakle, svi mi imamo u sebi tu jednu crtu, jel? Da bismo najradije da nema trpljenja. To je nekako u ljudskoj prirodi, ona, možemo reći, prva reakcija. I tako da nije ništa neobično da i naša braća i sestre i u vjeri, a i oni koji nisu u vjeri, da prva je uvijek ono da se riješi, jel? Da se riješimo tereta, da se riješimo problema, uvijek će nekako prvo biti to jedno odbijanje. Kada čovjek vidi da se problem ne može riješiti tako lako i da je zapravo to nešto malo dublje i malo teže, onda dolazi ona borba zapravo sa prihvaćanjem toga što nam se u životu događa, kako bismo mogli krenuti dalje. Ako se to prihvaćanje ne dogodi na jedan zdravi način, onda se zapravo svi mi nalazimo u jednom velikom problemu. I zaista se događa da čovjek pođe onim putevima i kod onih ljudi koji nam obećavaju, možemo reći, na jedan shortcut, dakle prečice do izlječenja, do rješenja problema koji nam obećavaju mnogo. I svakako ako nemamo koliko toliko nekog vjerskog znanja, iskustva i spoznaje o tim krivim putevima, krenut ćemo za njima. Jel? Dakle, to nije ništa neobično. Dakle, ima jako puno takvih primjera, a to je jednim dijelom i odgovornosti nas svećenika kao pastira, da zapravo, recimo, o nekim temama se vrlo malo priča ili se pričalo, odnosno propovijedalo do nedavno, dakle, o horoskopu, o nekim takvim praznovjernim tehnikama, o tim nadri iscijeliteljima, nadri liječnicima, o mnogim vrstama tih alternativnih medicinskih tehnika i slično,
i koje obećavaju nešto što takozvana službena medicina, zapadna medicina, moderna, kako je znamo govoriti, ne može pružiti. I onda to je nekako, evo velim, moguće je razumjeti zašto će netko krenuti tamo, jel? Zašto će netko krenuti u pomoć u tim smjerovima, ali jasno da onda ako krenemo da ćemo se i opeći, da ćemo imati posljedice. Evo, tako da u tom pogledu ova knjiga isto tako daje onako, mogli bismo reći, ona crvena svjetla, jel? Dakle, lampica se pali, crveno znači kao znak zabrane, nemoj tamo poći, tamo nije dobro poći, jel? Dakle, udarit će te auto, dogodit će se nešto, jel? Dakle, to nije tvoj put. Evo, tako i s te strane knjiga je u tom pogledu edukativna, ona pomaže, jasno da ona ne donosi sad sve u detalje, ali potiče nas da mi te svoje senzore i osjetila, da ih usmjerimo u pravom smjeru, da izbjegnemo, znači, tražiti pomoć tamo gdje se ona nudi, gdje se ona reklamira, pogotovo u mnogim tim časopisima, medijima i tako dalje, od ezoterije, magije, okultizma, homeopatije, reikija, joge i mnogih drugih, dakle, pravaca koji su zapravo sve prisutni. Vi kad god otvorite neki časopis, neku knjigu, dakle, neki, ajmo reći, znanstveno popularni, vi ćete moći naći i obavijesti i o tim različitim, dakle, lažnim putovima koji zapravo obećavaju da ima kao izlaz, ali da taj izlaz podrazumijeva, dakle, lutanje i odmak od tog prihvaćanja i od križa i otrpljenja i da će se sve riješiti. Evo, tako da potrebno je biti budan, potrebno se probuditi u tom pogledu, a i čitati, ima literature već i na hrvatskom mnogo o tome, koja govori i o alternativnim tehnikama liječenja u svijetlu nauka Katoličke crkve, ima knjiga o prepoznavanju zamki zloga, evo u Verbumu i u drugim, da ne ispada da samo njih reklamiram, i u drugim knjižarama, ali evo Verbum kao izdavač je možda tu najbogatiji. Dakle, moći ćemo naći literaturu, a u tu literaturu, ali na jedan poseban način, sada u spoju, jel, i vjere i znanosti, evo, pripada i ova knjiga. Može. Kad će ovo završiti? Ja sam glavna. Možeš samo reći da kako su istraživanja po pitanju budućnosti svih tih bolesti i dijagnoza? A, to je važno. Da li ima neko... A, da, da, toga sam isto dobila ponosom, neko se ono kemijskom. Pa, budućnost nam se ne piše lijepo, a evo, ako pričamo o nečemu što je trenutno možda najjače promatrano, najzastupljenije, zato što je to situacija slučajeva da, kako bi rekla, roditelji osjete najveću nemoć, najveću bespomoćnost da je na ovaj svijet došlo zdravo dijete, a potom se nešto dogodi. To su slučajevi autizma i u ovom trenutku ja sam ovu knjigu, ono, do zadnjih trena dok nije ušla u tisak, stalno, ono, updateala podatak koji je, ne znam, prije dvije godine bio, ono, jedan na 58 rođenih, sad je to jedan na 28 rođenih sa poremećajima iz autističnog spektra, sa prognozom da bi do 2026. godine to trebalo biti svako drugo dijete. A gdje smo od podataka još koliko je djece sa ADHD-om, znači s poremećajem pažnje, koncentracije, djeca koja slabije uče, alergičari, astmatičari, svi znate, ono, prošli ste te bronhitisa doma i ventolina, ne znam, nema obitelji koja stvarno nije s tim bavila, tako da te druge stvari možda i ne proučavamo, odnosno nismo stavili povećano na to, ali evo činjenica samo da znamo ovakav jedan grozan podatak o autizmu i evo svakako nešto što bi nas trebalo zapitati, ono, što se događa i kamo idemo. O, pa gledaj ko ti nosi mjesto, ova mjesec je slikat volim to. Pa,
ima pitanja, ja bih možda, budući sam počeo po nekako logično i da završim, rekao kratko ovako. Ljudi, samo radost, nema tuge, nema sjete. Dijagnoza je Božje dijete.